Pozdrav svima. Vi koji imate pse, vjerojatno znate kako psi kuže neke određene riječi malo više nego neke druge. Danas ću vam pokazati koje riječi moji psi, moje Blue i Maja, sibirske haskice, uvijek prepoznaju. Bilo onako da je cijela rečenica pa je umetnuta ta riječ, odmah kuže. Evo, one su tu. Ovo tu je Maja, ovo tamo crno je Blue. I riječ koju one uvijek skuže u priči je ta. Idemo se šetati. Blue, šetati Majo? Može? I sad sam obećala šetnju, naravno da ću to ispuniti za čas. A druga riječ koju znaju je ova. Hoćemo papati? Ne. Papati, Blue? Sad već zna da foliram, dobro. Ali, ako uzmem nešto sa tave. Aha, to je to. A pa da, naravno. Ako se približim kuhnji, to je to. Ajde sad da ne bi dobile samo tako. Stop! Tako. Evo Blue. Ne, Majo, ti nisi Blue. Evo Blue, tako. Evo Majo. Bravo Majo. I ono za što riječi nisu potrebne, što skuže na čiji zvuk trče izvana, to je zvuk ovako papira. Papira! U kojem bi se mogla eventualno nalaziti salama, sir ili tako nešto. Za to imaju sluh, nema što. I onda vam ovako Blue napravi neku molečljivu facu. Najteže mi je na svijetu, pomagajte ljudi, dajte mi neki desert, dajte mi nešto, bilo što. A Maja ona se ovako tu prikrpa. Pa ako bude nešto, bude, ako ne, ne. Ali Blue, zato je ona prava žicarašica, jel tak, Blue moja? Tako, šušk. Na trenutak prestane disanje. Opa. Tako. Evo imamo sira. Tako. Jao, kako ja to njezno papam. Evo ga, tako. Malo za Blue. Joj, nisi ti Blue. Majo, ti bi bila što god treba, samo da dobiješ ništa. Tako. Evo ga, tako moja Blue, evo ga, tako, to je to cure, nema više, evo demonstraciju ste odradile, tako. Evo, možete napisati u komentar koje riječi vaš pas kuži, a da to nisu onaj standardne naredbe, sjedi, lezi i to, nego ovako nešto kao na primjer, šetati. Idemo šetati za čas, da. Vidimo se sljedeći put. Pusa. Bok.